Šoko. Ljudi, Junak pobedi. Prvo mesto. 27, 28, 29, 30. Isti teko. Jedan je isto pošao. Evo Navijate. Ajmo Nikola! Ajde! 13, 14, 15, 16, 17, Marko, siđi ovdje, vidi ovdje, siđi dole. Nizu je treće mjesto. Vidi ovdje može izaći. Barem je treće. Dobar! Što? A ne ti posle voziš dole, ono, ne treba ja da vozim. I da voziš, ovdje će da bude, tu dole. To će poslije. Nije si imao pučavac i odmah.